Erasmus program u Slavonsko-Brodski veleučilišti obrazovni sustav implementiran je prije 4 godine. Iskustva studenata koji su zahvaljujući njemu boravili i radili u inozemstvu odlična su, što su nam nedavno potvrdili i studentice stručnog studija menadžmenta koje su se nedavno vratile iz Njemačke i Slovenije. Provela sam 3 mjeseca u Njemačkoj, točnije u Bodman Ludwigshafen na Bodenze. Bila sam od 1.3. do 1.6. Obavljala sam stručnu praksu u općini grada, točnije u gradonačelnikovom uredu. Početak radnog dana između 7 do pola 9. Nema određeno kada se dolazi na posao. Na poslu se mora biti 7 sati 48 minuta. Petkom se radi skraćeno do 12, tako da imaju produženi vikend. Svi su ležerni, opušteni i uvijek je dobra radna atmosfera. Bila sam u tvrtki T-Media, znači oni imaju svoje predstavništvo i u Hrvatskoj. Znači ja sam radila za hrvatski dio, točnije i što konkretno? Tajni shopping i imaju svoju web trgovinu. Znači, tražila sam klijente. Erasmus program namijenjen je svim studentima veleučilišta. U svakoj visokoobrazovnoj ustanovi postoje posebni Erasmus koordinatori koji su zaduženi pružati informacije i odgovarati na upite studenata. Ove godine imali smo 3 odlazna studenta u zemlju Sloveniju, Njemačku i Austriju. Svake godine imamo sve veći broj studenata, ali osim studenata i nastavnog i nenastavnog osoblja. Prednost Erasmusa Plus programa je definitivno steći neko novo iskustvo, neke nove vještine, upoznati novu kulturu i iskoristiti ono što im pruža veleučilište u Slavonskom Brodu, jer to mogu iskoristiti samo sada i nikada više. Pozitivna iskustva i preporuke studenata koji su prošli kroz Erasmus program mobilnosti itekako su dobar poticaj i ostalima da se prijave na natječaj koje će veleučilište raspisati već početkom jeseni. Jer mi je ovo najljepše iskustvo do sada i jedna najbolja odluka u životu i vratila bi se sigurno svakom trenu. Na program iz čiste znatiželje, znači da vidim hoće li uopće proći i prošla sam i zadovoljna sam što sam ošla i svakom bi preporučala jer mi je znači odlično iskustvo i vratit ću se znači tamo. Današnji infodan Erasmus Plus programa zainteresiranim studentima dao je odgovore na pitanja koja su im itekako pomogla u formiranju cjelovite slike. Otkako je ušao u hrvatski sustav visokog obrazovanja, program mobilnosti privlači sve više zanimanja i pažnje studenata, ali i zaposlenih u sustavu znanosti.